Evo ga, teška mećava na Splitom. Vlaga je oko 61%, temperatura je 3 stupnja. Ajde, pošli postoji, da ti ima govori. Ne dam se. Moguš me gledat s browser. Ali pogledaj, ne mogu vjerat. Zato pališ kuću. Ovo se razvija, znači samostalni oblak na Splitu, to nije očekivao uopće. Ali neće dugo još. Chega, pô. Agora que tu